Poštovanje prijatelji, dragi, selam alaikum svima nama. Evo se nalazimo velike misterije podzemne džamije u samom Istanbulu. Ovdje imamo, znamo svi ukupan nekoliko važni, ako Bog da, ashaba koji su važni za samu islam, pa i tu da se budu dobri. Poštovanje, ovdje vidimo da je ukupan Sufjan bin Uvejne radijallahu anhu. Tako da, ajmo proučiti mu jednu fatihu. Dobro, ako moga pa da se sjetim bismillah. Stejni sratom, stejni se. Jeste, upravo tako, poštovani prijatelji. Zašto kaže veliki tajni uzemne džami? Kako su ashabi došli do ovdje? Zašto su ovdje jako budeće sljedeće minutama našeg druženja i slično da objasnimo, da pokažemo, da vidimo sami. Vidimo se bilo ovdje imamo zemlju, ostalo ovdje imamo vodu za kojom guslje Božji poslanik Muhammed alaih salam. Ovdje su otisak sandala, između ostalog, upravo tu. Ovdje moj otisak njegove istupe Božji poslanika Muhammed alaih salam. Amin. Ovo su neke stvari koje su da pronađe na samom ovdje. Amin. Bravo. Također i Mubarek je bunar, dakle voda provrla, izrla iz samog ovo tijela. Ovo je poslanikova kapa. Između ostalo, zaista je lijepo, alhamdulillah, vidjeti. Pogledajmo sam kako ova džamija urađena između 1000. Tamam, hocam. Tamam, hocam. Allah, amin. Bilmiyorum, neresi açıksa çıkalım. İlk kez geldim, fark etmez bana. Karaköy tramvayına. Olur. Bismillah. Malo smo mi završili teraviju, upravo tako klanjamo da proučimo, evo da vidimo koga bude imao još ukupana 3 ashaba što piše Amr ibn As, Vehb ibn Hušir i Sufjan bin Uvejne. Alhamdulillah, proučite se, sjetimo se velikih znaka naših dobrom fatihom uz Božju pomoć. Pogledajmo tako, da obišla lijepa, posebna alhamdulillah. Allahu salli džamija je inače rađena od 1754. do 1756. Şurası çıkış oluyor değil mi solda? Ama orası kapandı. Neresi açık? Ama burası açık. Tamam, teşekkür ederim. Çıkalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gledajte ovo ovako ukratko, ubrzo, naravno sad kako ćemo se davno javiti da kažemo podzemna džamija. Jer smještena upravo u ovim dijelima. Kad sam vidio kako to lijepo izgleda. Ulice stazama izgubljenog starog, da kažemo, Istanbula. Nalazimo se u Karakoju, ono crno takozvano selo, ono je pored
te sve neslavne stvari prošlosti, nemoralne stvari, prostitucije, da kažemo, bluda, ima i ovako lijepi elemenata, džanija, stvari, i slično. Tako da upravo ako ne iđete, dođete u Istanbul, ako vas put nanese, obavezno dođite u ovu podzemnu džamiju u kojoj smo upravo bili. Baš kako sam vidio i napisao što sam rekao, velike tajne, velike misterije podzemne džamije u Istanbulu, za ne povjerovati. Baš upravo tako kako sam i napisao i rekao što ćete imati priliku da pogledati velike misterije podzemne džamije Istanbula. Ove ovdje prelijepog, velebitnog stanja. Hajmo malo nastaviti dalje, kad smo sad kako vidjeli, obično doživjeli narodski što se nas hoćali. Kištica nam propadiva, džamija prije 1756. Vidjeli smo da su različiti ljudi ukopani, pa samo Amr Nasa, koji je osvajač Egipta, pa do ostali neki ljudi, tako da kažemo, koji se mogu pronaći, vidjeti, ashaba Božijeg poslanika. Ashab Božijeg poslanika znači, to su bili najbliži prijatelji, drugovi s kojima je on išao, živio, išao u pohode, svakodnevni, naravno, život živio. Karakoj, inače, gdje je ovaj džamija smješten, vidimo sam kako, malo neobično, čudno, pozitivno čudnovato leži, u ovim svojim ljepotama, bojama. Evo još jedna džamija, pogledajmo i ovdje. Populacija klanjata, možda i oni malo jednako popravku restauraciju. Pošto ona malo i popravku, malo pod restauraciju, nećemo još prvi pojat, ali ovu džamija 18. vijeka, tako da spomenemo. Pogledajte, samo mačića mali, što predstavljaju džamijicu. Evo imamo upravo mačića koje smo mogli zaprimiti u ovu dijelu, samo isto znači, velike misterije, ove džamije, podzemne džamije, kako se ona i zove, upravo gdje se mi sada polako i nalazimo i krećemo. Klanjali smo Koboja, hvala Bogu, još jednom smo teraviju završili, Bogu hvala, da Bogu zamoluje, vidjeli smo podzemne džamije, mnoge ljude, od sultana, Selima, do ostali koji su bivali, koji su imali prilike da služe, da donesu velike jednoduše stvari. Kako su ljudi ti završili, pa na kraju zašto su možda završili samo, da ih nazvemo da spomenemo, to će najbolje vrijeme pokazanja i sad imat ćemo svakako dnevnu priliku da odemo da pokažemo, da vidimo džamiju. Izašli smo nakon džamije, nakon taravije, lijepo možda od Edepa, kako se moglo nazvati, prohodat obično doživi, što bi naš narod rekao, i susmo na obalama Karakoja. Tako blizu, tako daleko, gdje sam izašao, gdje sam pronašao džamiju, a gdje ušao sam sa ove donje strane, upravo gdje sada dolazi, da se krećem, ali ipak treba i obići, i pogledat, i prohodati, danas ćemo što reći doživjeti. Alhamdulillah, da su Bogu u svakom stanju, da i napiše na sunce i na oprostu, sa ove strane, opet smo ovdje, sa ove strane ovdje, smo ih krenuli, upravo se vidi ulaz u ovu samu džamicu. 1753. i 1756. ukopan je Hazreti Amr ibn As, Hazreti Veheb ibn Hušeire, Hazreti Sufja ibn Uhejne radijallahu anhu. Do džamije odmah malo ovdje uz ovu strančicu imamo, kako bi rekli, i ljubav na istanbulskim ulicama. Tako ja ću malo jači i više ikišica i pada Josipić, tako je, i kamera malo iza blista, Josipić se ipak malo pokrasno i tako treba i očisti, a sve je to dobro, lijepo će to biti, uz Božju našu, uz Božju, da kažemo, pomoć. Upravo tako. Još jedno dalje prijatelji, bila nam je tu džamija, ono uz koju smo došli, vidjeli, ovo najljepša, najdrža, ako Bog pa se nastavljamo na družiti, slušamo priče,
Javljamo se iz Istanbula. Još jednom, hvala vam najljepša. Ostanite vi zdravo, Ramazan Mubarek, Ramazan Šerif Mubarek, ako Bog da, svako dobro, da se čujemo, pričamo, ako Bog da, uskoro. Malo je potpis za kraj i hvala.